Ciljevi programa Marco Polo 2 su smanjenje opterećenja cestovnog prometa, smanjenje negativnog učinka teretnog prijevoza na okoliš u zemljama Europske unije i jačanje intermodalnosti, čime se želi pridonijeti učinkovitu i održivu prometnom sustavu. Za provedbu programa nadležna je Izvršna agencija za konkurentnost i inovacije Europske komisije. Sredstva dostupna za sufinanciranje 30 novih projekata na ovom natječaju iznose 57 milijuna eura, a projektni prijedlog se može prijaviti samostalno ili u konzorciju. Rok za prijavu na natječaj je 16. siječnja 2012. Klaster intermodalnog prijevoza djeluje kao nacionalni koordinator programa te pruža pomoć svim gospodarstvenicima informacijama ili aktivnim sudjelovanjem u pripremi projektne dokumentacije.